Poštovani gledatelji, slušatelji i ljubitelji zborskog pjevanja, srdačno vas pozdravljam u ime svih djelatnika glazbene škole Zlatka Grgoševića Sesvete. Ja sam Antonija Poljuha, pročelnica odjela za teorijsko glazbene predmete, u sklopu kojeg je organiziran i nastava zborskog pjevanja. U školi djeluje 4 zbora sa oko 200 pjevača. Dječji zbor mlađeg uzrasta, dječji zbor srednjeg uzrasta, djevojački zbor i mješoviti zbor. Današnji dan škole, 120. godišnjicu od rođenja Zlatka Grgoševića, povezali smo s 40. obljetnicom postojanja i rada škole. Na inicijativu mog kolege Ivana Javore, organiziramo već 3. godinu susret zborova glazbenih škola. Ove godine pod nazivom Zborska glazba u tradicijskom duhu. Manifestacija je zamišljena kao promocija zborskog pjevanja, međusobnog učenja i izmjenjivanja iskustava u radu sa zborom, te razmjena zborske literature. Prošlih godina susret se održavao kao cjelodnevni događaj. Prije podne su zborovi sudjelovali na radionicama renomiranih voditelja zbora. Osim rada na postavi glasa, novih načina upjevavanja, različitih načina pjevanja, zborovi su uvježbavali i zajedničku zadanu skladbu koju su izvodili na završetku susreta. Nakon kraće stanke, zborovi su se izdvojili kako bi se svojim voditeljima zbora usavršili svoju izvedbu. Susret je obično završavao u večernjim satima izvedbom i predstavljanjem svakog pojedinog ansambla, kao i zajedničkim nastupom svih zborova. Unatoč nastaloj situaciji nismo htjeli odustati, pa vam susret zakazujemo virtualno. Za realizaciju ovog projekta zahvaljujem kolegi Ivanu Javori, koji je nazivao voditelje zbora i prikupljao materijale. Našoj ravnateljici Ljerki Pašalić, koja nas uvijek nesebično podržava i potiče. Svim ovogodišnjim gostima koji su nesebično i s puno dobre energije poslali snimke i predstavili se. Kolegici Nadi Smoljan iz glazbene škole Blagoje Bersa u Zadru, kolegici Vesni Svalina iz glazbene škole Franje Kuhača u Osijeku i kolegi Vinku Karmeliću iz glazbene škole Pavla Markovca u Zagrebu, te njihovim ravnateljicama i ravnatelju. Posebna zahvala maestru Josipu Delivelju, koji se prihvatio ovogodišnjeg rada. Svaki od sudionika će se još osobno predstaviti. Nadam se da ćete uživati u pripremljenim izvedbama. Srdačan pozdrav svima. Na samom početku zahvalan sam poštovanoj profesorici Ljerki Pašalić, ravnateljici glazbene škole u Sesvetama, na pozivu za sudjelovanje u ovom našem, nažalost, ali dodao bih makar virtualnom susretu. Kada smo dogovarali ovaj naš susret, a bilo je to negdje u siječnju ove godine, naravno zamislili smo ga sasvim drugačije. I to uživo s vama, kao brojnom ne samo publikom, nego aktivnim sudionicima u našoj radionici, a kasnije i u velikom zajedničkom koncertu. Nažalost, iz objektivnih razloga, ove godine ovako. Ono što sam i što bih vam bio sigurno rekao tada, ponovit ću sad u jednom kratkom predavanju, a ovaj virtualni koncert bit će, možemo tako reći, oplemenjen i mojim doprinosom s nekoliko odabranih izvedbi jednog od najnagrađivanijih u zadnje 2 godine muških, odnosno općenito zborova u Hrvatskoj, a to je
ujedno i najveći muški zbor u Hrvatskoj koji broji skoro 60 članova, dakle u izvedbi Akademskog muškog zbora Fakulteta elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu, kojeg sam s tadašnjim dekanom, profesorom doktorom znanosti Mislavom Grgićem, osnovao nedavno u siječnju 2016. godine. Tema ovog našeg virtualnog susreta je čovjek od kojeg osobno sam mnogo naučio, iako mi nije bio izravni profesor. Naime, on nikome nije bio izravni profesor, jer nikada se nije bavio pedagogijom. Ali ostavio traga na mnogim glazbenicima, mnogim skladateljima, dirigentima, naročito onima koji su dublje se upoznali ili za svoj poziv odabrali zborsku glazbu. To je čovjek kojeg je ugledna muzikologinja, profesorica, doktorica znanosti Zdenka Weber, još prije 30 godina nazvala u jednom svom znanstvenom članku glazbenik za narod. Zato bih vam htio približiti tog velikana zborske glazbe, zborskog dirigenta, ali nadasve zborskog skladatelja, a siguran sam da ste bar nešto toga i vi barem jedanput radili, možda od onih najobičnijih i najjednostavnijih melodija ili obrada folklornih napjeva do nekih puno težih i puno većih njegovih formi. Radi se naravno o skladatelju, dirigentu i zborovođi maestru Emilu Kosetu, s kojim sam vezan zaista na jedan vrlo poseban način, jer zadnjih 10 godina njegovog života, a umro je 2006. godine, u 88. godini života, bio sam njegov nikada asistent, nego sudirigent i njegov najbliži suradnik tih zadnjih 10 godina njegovog života. A kasnije sam ga i naslijedio kao zborovođa, kao dirigent čuvenog zbora Zagrebačkog, mješovito pjevačkog zbora, nekada se zvao Joža Vlahović, a danas Emil Kosetov. Recimo nešto o Emilu Kosetu, koji nam svima, pa i vama, zaista može biti i treba biti uzor i kao glazbenik, i kao interpret, ali i kao skladatelj. Iako je rođen u Trstu, od svog najranijeg djetinjstva je živio u Zagrebu, gdje je započeo i završio svoje glazbeno obrazovanje, diplomiravši 1947. godine na Zagrebačkoj muzičkoj akademiji dirigiranja. Za vrijeme svoje dugogodišnje glazbene aktivnosti surađivao je s mnogim umjetničkim ansamblima u zemlji i inozemstvu, što mu je omogućilo da bogatim iskustvom i pomno odabranom repertoarnom politikom ostvari zavidan umjetnički profil svoja dva zbora koja je dugo vodio. Joža Vlahović, danas Emil Koseto, osnovan 1945. godine, te Moša Pijade, danas Lira, osnovan 1954. godine. Kosetov organizacijski doprinos razvoju zborskog amaterizma za nas je općenito veoma značajan, a njegov dirigentski talent je cijenjen, ne samo u zemlji, nego i u inozemstvu. Posebno treba istaći njegov bogati zborski opus, koji traje više od pola stoljeća i koji je u mnogome izmijenio programe naših brojnih pjevačkih zborova. I to je zaista istina, jer danas gotovo da nema nekog ozbiljnijeg hrvatskog natjecanja, od natjecanja za dječje zborove, preko natjecanja za omladinske zborove, do državnih natjecanja kao što su oni u organizaciji Hrvatskog sabora kulture, gdje se barem jedna, a često to puno više od jedne, ne izvodi u repertuaru nekog od zborova natjecatelja skladba Emila Koseta. Posebno je njegovo interes, sukladno svoje dva zbora koje je vodio, za mješovite, ali je ostavio i brojne kompozicije, veliki trag za muške i ženske, odnosno dječje sastave. I to ne samo a cappella, već gotovo pretežnu spratnju, bilo klavira ili raznih instrumentalnih kombinacija, do simfonijskog orkestra. I da se ovdje ne zaboravi, također značajan dio u spratnju tamburaškog orkestra. Poznato je njegovo uvjerenje da instrumentalnu pratnju ne bi trebalo podcijeniti. To je, kako on sam kaže, i to je jako važno i puno puta je to spominjao, naučio od Mozarta, koji, provjerite, proguglajte pa ćete vidjeti, koji praktički ništa nije napisao a cappella. Jer da pratnja ne samo obogaćuje zvučnost,
već i olakšava izvedbu, što je točno. Iz njegovog bi opsežnog zborskog opusa trebalo izdvojiti neke značajnije cjeline, kao što su suita Z mojih bregov na tekst Frana Galovića, ako se to se često nalazi inspiraciju za svoj sklad upravo u dijelima hrvatskih, ali zaista vrhunskih pjesnika ili, dakle, bilo poezije, bilo proze. Popevkice, zatim četveroručno partita Sefardika, Etintera Pax, Zorongo, vedri i meditativni valceri, jedno od njegovih, po mom dubokom uvjerenju, kapitalnih ostvarenja, Oda miru, te svatovski tropjevi za ženski zbor, solo, recitatore i klavir. Od naslova za zbor i solo s pratnju simfonijskog orkestra treba navesti borbenu kantatu, kantatu Zagrebu, pjesmu Moje zemlji, Konjanik, Zeleni juro, Rapsodija del Cante Hondo, te balade Petrice Kerempuha kao najznačajnije djelo na tekst Miroslava Krleže. U instrumentalnom opusu posvetio se svim gudačkim i puhačkim instrumentima, bilo uz klavirsku ili orkestranu pratnju, uz razne uobičajene simfonijske sastave i naslove, varijacije, divertimente, plesove, uvertire, treba spomenuti dvije opere koje do danas, nažalost, nisu izvedene. Kristofor Kolumbo i Kraljevo, prema legendama Miroslava Krleže. Svojim djelima pridonio je obogađenju hrvatske glazbe, a pjevače naših zborova usmjerio prema novim, današnjem slušateljstvu bliskim sadržajima. Ne samo u malim, nepretencioznim minijaturama, već i u velikim formama, on svoje partiture oblikuje jasno i pregledno, izrazito komunikativno, uvijek usmjereno prema publici koja cijeni i voli ljepotu zvuka. Treba još skrenuti pažnju na njegove osebujne interpretacije našega folklora, u kojima uza sav specifičan artizam dolaze do punog izražaja rustikalni korijeni naših autohtonih glazbenih tradicija, a s kojima su oba njegova zbora pod njegovim dugogodišnjim vodstvom, kako u zemlji, tako i u inozemstvu, uvijek probuđivala spontane ovacije. Svemu tome treba pridodati njegove obrade sefardskog i aškenaskog folklora, čime je veoma bitno osuvremenio židovski dio repertoara pjevačkog zbora Lira, odnosno prije Moša Pijade. Evo nekoliko zaista leksikografskih podataka sam vam dao o tom velikom skladatelju, velikom čovjeku Emilu Kosetu, kojeg, ponavljam, je naša čuvena muzikologinja Zdenka Weber nazvala u jednoj rečenici fantastično ga oslikavši glazbenik za narod. Naime, uvijek je poticao komunikaciju s publikom. A komunikacija s publikom nije bila samo izaći na pozornicu i nešto izvesti, bilo to i najsavršenije, nego i prije te izvedbe, i poslije ili između izvedbi, ako je više dijela u igri, komunicirati s publikom, objasniti, ne samo napisati u programskom listiću, nego se izravno obratiti, reći nekoliko rečenica, možda i svojih osobnih dojmova. I tu je Cossetto mnogima, meni isto osobno, dao fantastični primjer, ja bih tako rekao, kako je potrebno komunicirati s publikom, jer ta komunikacija nije samo zato da pokažemo kako mi jako lijepo razgovaramo s ljudima ili kako imamo taj talent, nego da približimo nešto kako bi ljudi bolje razumjeli, a ne da se držimo možda nekad s naših visina, izvođača, pa eto, ko je razumio, razumio. Cossetto je želio da glazba, koliko god bila teška, a recimo balade Petrice Kerempuha, već u svom tekstu su izuzetno kompleksne i teške, a onda kroz glazbu još više, na određeni način i uz pomoć interpretacije, uvoda, komunikacije, dođu do svakog slušatelja, pa i onog sa skromnim, ne samo glazbenim, nego i općim obrazovanjem. Zato je Cossetto kao takav, a i njegova ostavština danas, tako prisutna među mnogim, mnogim zborovima, ja bih rekao, nema zbora u Hrvatskoj, muškog, mješovitog, ženskog i dječjeg, koji nema na repertuaru neku Cossettovu skladbu, a neki i puno više od toga. Htio sam još nešto reći o mudrosti Cossetta i njegovoj organizacijskoj talentiranosti. Za današnji ovaj susret uspio sam iz svoje arhive pronaći svega nekoliko, ja bih sada to ponovio, nekoliko
long play ploča, koje možda vašoj generaciji danas ništa ne znače, ali koje je Koseto kao odličan organizator glazbenog života uspio snimiti. Ovdje je ploča u kojoj je snimio Marka Tajčevića, 4 duhovna stiha i svoju partitu sefardiku sa mješovitim zborom Kuda Joža Vlahović, danas Emil Koseto. Evo ovdje čuvenog njegovog izdanja, longplay ploče, Emil Koseto, folklorni koncert za zbor, sole i tamburaški orkestar. Ovdje se pak nalaze najpopularnije izvedbe zbora Moša Pijade, danas Lira, pod njegovim dirigentskim vodstvom. Ovdje pak na tekst Federica Garcia Lorke, Kosetova izvedba Rapsodija del Cante Hondo. Oba zbora zajedno, solo čuveni Vladimir Ružđak, recitator Vanja Drah i Zagrebačka filharmonija. Ovdje je još jedan krasna ploča, mješoviti zbor Joža Vlahović, samo njegove izvedbe. Ovdje vidimo isto tako interpretaciju Joža Vlahovića, jednu ploču gdje se nalaze razni narodni napjevi, kaže pjesme naroda Jugoslavije, ali u većini su tu hrvatski napjevi iz raznih dijelova naše domovine, plus naročito je volio makedonski ritam, makedonski folklor, kao i bosanski folklor. Ono što bih posebno istaknuo je njegova mudrost u tom dobu komunizma, jednoumlja i tako dalje, kako doći do svoga cilja. Kako doći do toga da maksimalno prezentira hrvatsku glazbu. Tako da upakira jedan proizvod koji je zapravo, možemo slobodno reći, hrvatski nacionalistički proizvod u jedan prikriveni naslov. Tako ovdje vidimo jugoslavenska zborska glazba. I čovjek bi rekao, pa sjajno, nema tu ništa loše, ali kada čitamo što je Koseto, ja bih rekao, slobodno podvalivši ovakav naslov ovdje napravio, onda se ovdje radi isključivo o veličanju hrvatske zborske glazbene baštine. Vinko Žganec, Krsto Odak, Josip Slavenski, Ivan Matetić Ronjgov, naravno Emil Koseto, Franjo Dugan Mlađi, Jakov Gotovac, Blagoje Bersa, Rudolf Mac i konačno Zlatko Grgošević, čije ime danas s ponosom nosi glazbena škola, organizator svega ovoga u Sesvetama i na čijem je čelu naša draga kolegica i ravnateljica, koja nas je zapravo sve u ovom okupila, profesorica Ljerka Pašalić. Također, još jedan fantastičan primjer kako podmetnuti nešto u doba kada duhovna glazba nije baš bila najbolje prihvaćena. Ovdje nalazimo ploču, vrlo hrabru ploču, sa motetima Ivana Marka Lukačića, kako ga talijanska enciklopedija naziva hrvatski Monteverdi, Franjevac konventualac, dakle, rekli bi tada klerofašist. To je zbirka iz njegove jedine sačuvane zbirke Sacre Canciones, moteta iz 1620. godine, tiskan u Veneciji, i Koseto sa jednim zborom svjetovnim se usuđuje ovo napraviti. Opet pod nekom krinkom nekakvih baštinskih dijelova naše tadašnje države itd. Dakle, i tamo bih htio reći, treba biti mudar i svoj cilj se može ostvariti na puno načina, a Koseto je to stvarno fantastično znao. Ja mogu još reći da je Koseto, kad se zbroje napjevi hrvatske, obrađivao je on i slovenske napjeve, i srpske, i bosanske, naročito makedonske, ali kada zbrojimo sve narodne napjeve koje on pretvorio od malih formi do, ja bih rekao, rapsodija, i to vrlo teških rapsodija za zborove, da je on zapravo jedan od najvećih glazbenih nacionalista iz onoga doba. Ovo nacionalista u najpoznatljivijem smislu. Ono što bih još htio pokazati na samom kraju je sam kraj njegovog života, njegov 85. rođendan, gdje nakon ovakve silne njegove diskografije, evo dolazim ja, tada još i prilično mlad, i poklanja mu dvostruki CD pod nazivom Viva la Musica. To je bio inače Kosetov
posuđeni do duše, on je napravio jedan kanon na temu Viva la muzika, ali posuđeni moto koji on cijelog života provodio. Neka živi glazba ili neka živi muzika. Jako je volio tu parolu i često je ta parola pisana i u programima itd. Ovdje je dvostruki CD sa brojnim njegovim kompozicijama, od nekih od mješovitih zborova, muških zborova, sola, skladbe, jedine njegove skladbe za orgulje napisane po mojoj narudžbi upravo za ovaj CD, jedine njegove skladbe za dva čembala također napisane po narudžbi za ovaj CD. Ovdje, kao što vidite, ima i lijepa posveta, pa onda možete svjedočiti o rukopisu koji je bio vrlo, vrlo, vrlo sitan i vrlo minuciozan, a takve su mu bile i njegove note. Cossetto je ostavio nama svima u ostavštini svojoj, kao nekakvo umjetničko blago i umjetničku oporuku, molbu i zadatak. Čak bi se usudio reći zapovjed. U glazbi, a naročito glazbi koja proizlazi iz naroda, znači u glazbi koja se oslanja na narodnu tradiciju, bila ona čista, izvorna, folklorna, bila ona umjetnički obrađena, narodna tema, umjetnički obrađena, takvih forma su se svi rado hvatali, ja bih tako rekao, ostavio nam je zapovjed da uvijek mora biti jasna svakom srcu. Pa kad i pjevate neki narodni napjev, u bilo čijoj obradi, a naročito u Cossettovoj, onda imajte na umu da Cossetto od vas traži, a i svaki pravi skladatelj to traži, pa ne samo to, nego svaki pravi zborovođa, da razumijete tekst i glazbu i da upravo osjećaje toga teksta i glazbe, govorimo sada o hrvatskoj glazbenoj baštini, ali to se zaista odnosi i na čitavu interpretaciju čitave glazbene baštine, od sonata za klavir do velikih simfonijskih dijela, da uvijek govorite srcem ako ste dobar glazbenik, naravno s tehničke pozicije što savršenije ako ne savršeno, a pritom da mislite kako to utječe na onu publiku. Jer nas glazbenika, a to smo možda najviše doživjeli u ovih 2 ili 3 mjeseca korona krize, nema bez publike. Dakle, ono što je Cossetto 60 godina svog umjetničkog života i rada uvijek provodio, provodite i vi danas kao učenici, sutra kao možda budući profesionalni glazbenici, pedagozi, profesori ili samo ljubitelji glazbe u nekom folklornom glazbenom društvu sa nekom drugom profesijom, uvijek volite tu glazbu i živite je upravo onako kako je Cossetto govorio, viva la muzika, neka živi glazba. Hvala vam na ovih 15-20 minuta pažnje koju ste mi posvetili i nadam se da ćemo se sljedeće godine, neke druge, naći zajedno kako bi sve ove sada teoretski izrečene stvari sa mnom proživjeli i u praksi. A želim vam ugodno vrijeme slušajući nekoliko odabranih skladbi u interpretaciji Akademskog muškog zbora Fakulteta elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu, odnosno u interpretaciji tih sjajnih momaka, možda se jednom i vi uključite u taj zbor kad dođete na studiju u Zagreb, i s mišlju da mislite u srcu na Cossettovu. Cossettov moto, Cossettovo geslo, neka živi glazba. Hvala vam puno. Sleda vode lađane.
Sous
Da, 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 da
Dragi ljubitelji zborske glazbe, srdačno vas pozdravljam u ime Komornog dječjeg zbora glazbene škole Pavla Markovca u Zagrebu. Moje ime je Vinko Karmelić i dirigent sam zbor. Komorni dječji zbor osnovan je prije 5 godina u sklopu velikog dječjeg zbora koji broji više od 90 članova. Zadnje 2 godine zbor djeluje kao samostalni ansambl. Pjevači u zboru su učenici 4., 5. i 6. razreda osnovne glazbene škole. Zbor njeguje višeglasno a cappella pjevanje, ali uz pratnju instrumenata, najčešće klavira. Korepetitorica zbora je profesorica Vlatka Peko Fureš. Zbor njeguje različite stilove, međutim, pjevači posebno vole glazbu inspiriranu tradicijom. Danas ćemo vam otpjevati 2 skladbe hrvatskih skladatelja. Prva je Dobri denek Emila Koseta, koledarski ophodni napjev, te druga Vanjkušac iz Slavonije Borisa Papandopula, tema je Narodna igra, to jest kolo. Prije našeg nastupa htio bih se zahvaliti ravnateljici glazbene škole Zlatka Grgoševića, profesorici Ljerki Pašalić i profesoru Ivanu Javori na pozivu i organizaciji ove smotre. Uživajte u glazbi. Друзья!
Lijepi pozdrav, ja sam Nada Smoljan i voditeljica sam dječje klape Balinjera sa otoka Ugljana. Klapa je nastala 2015. godine iz dječjeg zbora glazbene škole Blagoje Bersa, područni odjel Preko. Od brojnih natjecanja i koncerata izdvojila bi nastup na 15. međunarodnom festivalu u Parizu 2019. godine. Poslušajte njihovu izvedbu pjesme Cetina u obradi Mojmira Čačije. Lijep pozdrav. Ja sam Vesna Svalina, dirigentica mješovitog pjevačkog zbora glazbene škole Franje Kuhača iz Osijeka. Ovaj zbor vodim od 1998. godine. Od brojnih nastupa, koncerata i natjecanja, posebno bih izdvojila naše sudjelovanje na Međunarodnom zborskom festivalu u Bad Ischl u Austriji, gdje smo se osim s umjetničkim predstavili i s folklornim programom. Taj program obuhvaćao je nekoliko hrvatskih narodnih napjeva, među kojima je i napjev Dobri Denek u obradi hrvatskog skladatelja i dirigenta Emila Koseta. Predlažem da poslušate ovaj napjev u našoj izvedbi. Uživajte! Lijep pozdrav. Ja sam Ivan Javora, voditelj mješovitog zbora glazbene škole Zlatka Grgoševića.
Prije svega htio bih se zahvaliti našim dragim kolegicama Vesni Svalini i Nadi Smoljan i našem dragom kolegi Vinku Karmeliću, bez čega angažmana ovaj video ne bi bio moguć. Za današnji program pripremili smo treći stavak iz suite oko Lažnjačkog venca koji je napisao naš Zlatko Grgošević. Stavak se zove Pred vrati i opisuje povratak radnika nakon teškog dana u polju. Žeteljice i žeteoci dolaze do vlasnika imanja i donose poklone. Uživajte. Da ste uživali u ovom našem malom internetskom zborskom druženju.
Dođite nas poslušati uživo na našoj smotri zborova sljedeće godine. Doviđenja.